Takoc. Znači, danas je 16. lipnja i idemo nakon 7 mjeseci, 8 mjeseci, idemo na neku pametnu vožnju, dužu, malo. Ne niš dugačku, ali ok će biti. Znači, nakon ovih nekih vikend vožnji i jednodnevnih koje su nas cijeli sad 6 mjeseci, 5 prekidale, da su nas kiše i stvarno nije bilo nikako. Evo, dočekao sam da nekako se vrijeme to smiri i da napravimo neku vožnju. Ovaj put idem sam. Suprug ima neki poslovni obveza, tako da ja idem sam. A gdje idem, to ćete vidjeti. Neću ništa sad govoriti, usput ću vam ispričati. A normalno da je noćas kiša padala i da, kako sam gledao prognozu, da ako se provučem bez kiše, bit će super, a ako ne, kišno odijelo i furamo. To je to za sada. Motor je tamo spremljen i gibamo. Evo, znači ovako. Sad sam trenutno na autoputu. Izašao sam iz Osijeka i idem autoputom prema Bosni, znači prema graničnom prijelazu Svilaj, i idem danas kroz Bosnu do Ramskog jezera. I evo nas, ušli smo u Bosnu, prošli smo granične prijelaze, a sada sam tu na naplatnim kućicama od autoputa u Bosni. Evo, Markovi 20 za motor. Markovi 20 za, ja mislim, za 8 km autoputa. Ovdje kad se kod Odžaka siđe s autoputa i kad se nastavi prema Doboju, i ovdje ima jedan dio ceste koji ide uz rijeku Bosnu i baš je lijepo za voziti. Užitak je. Cesta je super i u ovom dijelu baš i nema puno gužve kao tamo od Doboja pa do Viteza. Evo Bosna, rijeka, plutaju boce. Ajaj, pa to je nevjerojatno. I evo ga, sad sam došao do ovog križanja da se skreće lijevo. Spaja se tu cesta sa ovom iz Broda. I uvijek, svaki put kad naiđem ovdje, divim se ovome arhitektonskom dijelu. Svaka čast arhitekti i ko je smislio ovo, vrlo prepoznatljiv, nema šta. Ludnica. Sad, nešto se ovdje dogodilo. Ne znam šta je, neki je zastoj veliki. Ali, evo, sad ćemo da vidimo. Nekako, pošto sam ja s motorom, malo da me niko neće pitati ništa. Ne znam šta je. Policija je tamo. Jebem ga ja. Ništa se ne događa. A mi stojimo. Nešto je preko ceste. Pozdrav! Ovdje lijevo, opet to lijevo, samo dobiti, jedan čovjek izaći se dole. Aha. Ovdje lijevo i
odmah prvo vijevo, idete ovako ovdje ćete proći i tam izađete. Super, hvala. Nemam pojma šta se dogodilo, ali kaže policajac ovamo, pa lijevo, pa izađemo tam gdje onaj čovjek stoji. A čini mi se nešto da je sa strujom, žicama. Ako sam dobro skužio. Dobro, prošli smo i to, idemo sada dalje. Evo me u Žepču. Sad ću napraviti pauzu ovdje. Ovdje inače uvijek pravim pauzu i kad idem autom i kad idem motorom i svakako. Sad ćemo stati na jednu kavicu. A mislim da ću i maznuti jedan burek ovdje u pekari, jer jako je dobar. Evo, odmah sam se pospajao na internet od kafića. Ajej. Shit. Tako, ovdje ćemo jednu pauzicu sada. I to je to. Tamo kavica, ovdje burek poslije i nastavljamo dalje. Eto. Sad koliko sam gledao na karti, imam još 150 km. Mislim da sam tako gledao. Evo me u Zenici i već me jedno 10 minuta kiše prati, tako da sam morao stati da obučem kišno odijelo. A i da malo obrišem šofer šajbnu. Ništa ne vidim. A ne pada jako, ali ono serki tako bez veze da jednostavno morao sam stati i obući odijelo jer će me natopiti, da će biti poslije sranja. Uopće nije ladno nego je. Ljudi u kratkim rukavima, a ja se sad moram obući kao da je minus 20. Sad ću i prokuvat i svašta. Čari. Prekrasne. Ne volim se vozit motorom. Evo već se počinjem znojit. Ali dobro. Evo ga. Ponovi se. Idem. Evo ga, novi travnik, natikirali smo gorivo i idemo dalje. Znači sad ovo je da novi travnik i sad inače uvijek sam išao iz ovog travnika na Rostovu pa na Bugojno, a dobro, to kad idem na more onda sam uvijek išao tuda. Međutim, ovo mi je sad prvi put da idem, da ću ići u biti
na, evo, Gornji Vakuf. Gornji Vakuf, evo uvijek sam ovdje, znači skretao, u stvari nisam skretao, držao sam se ove ceste desno, a sad prvi put u životu idem ovamo. I baš sada ovaj traktor je ovdje. No dobro, sad ćemo mi njega rokriti. Ovo sve mi je do sad bilo jako poznato, kažem, svake godine idem po 5-6 puta, znam sve na pamet, a evo sad ovaj put, ovo mi je prvi put da idem ovuda, znači na Gornji Vakuf i prozor, window. Sad ću negdje morat u prirodi malo stati da se malo opustim i da pojedem nešto. Da pojedem onaj burek što sam kupio tamo, i moram majicu presvući, toliko sam mokar da je to za poludica, sam se upario. Ja mislim normalno da nakon onoga u Zenici kad me kiša oprala, stao sam i obukao kišno odijelo i nakon 4-5 km ni kap kiše dalje više nije padala, biti uopće nije ni padala, jer vidim da je sve suvo cijeli dan, tako da mislim to se stvarno, to je nevjerojatno i to mi se događa, a ne samo meni, vjerujem svima. Evo, ovo je cesta od Novog Travnika prema Gornjem Vakufu. Loša je cesta dosta, ali tu da se preasfaltira to, bila bi cesta, boli glava. A izgleda sam sad bio negdje na vrhu, čim se sad, evo, sad se spuštam cijelo vrijeme. Počeo sam se u stvari spuštat. Au, što je lijepa gusta šuma je. Ovaj dio sad kad se spušta dole, to je izgleda novija cesta i ovo je milina. Opa! Aha. Nekako mi se učinilo kao da neće. U cestu je bio onako potok, riječica. A ovdje je sad malo je to nabujalo. Pa je malo stvorilo i neki. A uglavnom. Dobra, pauza. Znači ja stigao sam u Uskoplje i tu sam zaluto, pa sam stavno vidio sam jedan motor i stao sam da pitam za put, dečki su me uputili, a kako su me uputili tako su mi i platili cugu. Evo ekipa iz Uskoplja, tako da popijem kavu s njima i nastavljam dalje. Šta reći, stao sam da pitam za put i dečki iz motokluba Jastrebi ili Jastrebovi iz Uskoplja su mi ajde popi nešto, ajde, i eto da sam stao popio s njima. Hvala im i uputili su me na pravi put. Imam nekih još 20 km. Furamo dalje. Ja opet krećem sad sa istog mjesta. Šta se dogodilo?
Ne znam, sam pričao tamo usput da ću 100% negdje nešto izgubiti. I normalno, sad kad sam tu sa dečkima popio cugu, krenio sam dalje i osjetim nešto mi fali na meni. Uglavnom ostavio sam pojas na stolici i evo sad sam se vratio po njega i dobro, idemo dalje. Opet kažem, prvi put sam u ovom dijelu i stvarno je divno. A ono izgleda Ramsko jezero. Ramsko jezero 5 km, ali ja sam ga vidio već odavde, zato sam i upalio kameru. Ja mislim da je to ova ovdje. Je. Idemo sad malo obići jezero, pa ću pokušati pronaći crkvu. I evo ga, stigao sam do samostana. Krasno sve izgleda. Kaže, gradnja samostana je započela 1873. godine. Kada je za župnika došao fra Anto Vladić. Gradnja samostana je završena 1881. godine. Stvarno je prekrasno sve, uređeno, sređeno. A ovo jezero, to je akumulacijno jezero, u stvari umjetno, jel? Svrstava se u jedno od najljepših jezera u Bosni. Stvoreno je 68. godine. I stvarno izgleda prekrasno. Uređeno svuda okolo. Baš je perfect. Na jezeru ima i otoka.
poluotoka, a najbitniji je ovaj poluotok Ščit gdje se nalazi i samostan. Ću moći tu izaći, valjda hoću. Evo ga. Krasno. Znači evo, sad sam pričao sa dva Poljaka, stariji su i od mene. Jedan je na Royal Enfieldu, drugi je na Yamahi Virago stare. Legende neke. 6000 km će napraviti. Krenuli su iz Poljske, sad su ovdje došli pa idu za Crnu Goru, Makedoniju, Bugarsku i vraćaju se za Poljsku. Svaka čast. A nemaju gdje ni spavat sada. Ima razbudala svakaki, to je nevjerojatno. Ali super neka je. Njima je lijepo. Evo malo sam tu vidio, sad ako budem mogao još tamo doći do jezera, da malo tam snimim. Ma super, stvarno je priroda. Evo ovdje ekipa iz Slovenije. Malo na BMW-ima.